Ja želim pozdraviti sav hrvatski puk ovdje u Posuškom Gradcu. Zašto Posuški Gradac? Svake godine se pitamo zašto 13.6. Na 13.6. ovdje smo prisegnuli već ustrojena uvježbana postrojba pukovnija Ante Bruno Bušić. Rani naš zapovjednik, tada pukovnik Slavko Grubišić je bio zapovjednik bojne, od bojne je nastala pukovnija, od pukovnije nastaje brigada. Malo me žalosti danas kad povijest se iskrće, izokreće, kad se malo pričaju laži, želim istinu pričati i sudionik sam od prvog dana u ovoj postrojbi do samouprave. Tada je tužni trenutak došao kad je samouprava došla za hrvatskog vojnika, hrvatskog čovjeka. Gdje smo sagnute glave otišli iz vojarni, vratili smo se sagnute glave vojarne, gdje smo napuštali i odlazili iz oružanih snaga u tom vremenu. Zašto? Bili smo zavađeni. Pa ponovno nakon jednog vremena steknemo jedno jedinstvo, pa ponovno se dešava jedna situacija, platforma. Ponovna razjedinjenost i nedaće hrvatskom narodu. S ovoga mjesta želim ponovno ponoviti u Posuškom Gradcu ovdje imamo ponovno hrvatsku vlast i u Republici Hrvatskoj imamo predsjednicu, ovdje imamo gospodina Čovića, predstavnika svih Hrvata u Bosni i Hercegovini i nadam se kako su oni jedinstveni u HNS-u i na svim razinama, mi smo jedinstveni predsjednici svih udruga, znači na državnoj razini, gdje smo i potpisnici potpore HNS-u na državnim izborima i ne stidimo se toga. Nas 10 udruga imamo jedinstvo. Isto tako, želim da postigne se jedinstvo na županijskim i općinskim razinama što se tiče udruga. Da funkcioniramo po horizontali i vertikali. Da ne izdajemo jedni druge, da ne ostavljamo jedni druge. Da se skrbimo za jedne za druge. Naša udruga radi dobre stvari, teži tome i teži dobru, našem svakom pripadniku gleda pomoći, a ne od nemoći ga. Danas imamo probleme, ovdje moram i reći, zato što su predstavnici vlasti, zato što su predstavnici crkve, crkva je uvijek uz branitelja, želim isto tako da vlast bude uz branitelja, mi smo uz vlasti. Ako rade na dispoziciji hrvatskog čovjeka, vojnika. Ne smije se desiti na institutu da naši pripadnici dobiju koji su bili ranjeni po dva puta. Imamo primjer brigadira Stanka Kneževića dobio na institutu u Zenici ispod 20%. Dva puta ranjen, trbušu šupljinu, prosjek glave i gospodo o čemu pričamo. Ne smijemo te stvari dozvoliti da nam se dešavaju. Trebamo utjecati na to, zato molim načelnike općina, županija i svih vlasti u federaciji da surađuju s udrugama, a ne da udruge odbacuju. Udruge su stvaratelj i temelj hrvatskog naroda i hrvatskog čovjeka. Hvala, živjeli. Pozdravljeni oče biskupe, oci svećenici, svi vi ili svi mi koji smo vezani za ovu časnu postrojbu na različite načine, a na osobit način svi predstavnici obitelji poginulih, naravno i svi drugih udruga proistekli iz Domovinskog rata, iz Bosne i Hercegovine, Republike Hrvatske, nazočno ovdje, svi vi koji ste imali odlučnosti, hrabrosti da date najviše što se moglo dati, da bi mi danas bili ovdje i govorili da je ovo i naša zemlja. Ja vas želim pozdraviti u ime Hrvatskog narodnog sabora Bosne i Hercegovine i naravno kao hrvatski član predsjedništva Bosne i Hercegovine. Ako ste malo prije slušali, siguran sam da jesam, propovjed našeg oca biskupa, čuli ste možda ključne dvije riječi, da ja ne uzmem sebi za pravo da to komentiram. U jednom pravcu je govorio o znanosti i nauku naše vjere, a u drugom o višestranačju ili različitosti, a s druge strane zajedništvu. U vrijeme 92., 91., 90. bili smo zajedno i zato smo i uspjeli. Bez obzira koliko su velike ove žrtve. Danas je dan i blagdan Svetog Ante kojeg mi slavimo. On je ovoj zemljom hodio prije 700 godina, ali ovi 106 spomenutih naših najboljih sinova uz ovakve bijele gromade, kamene, ove stečke, ja mislim da svatko od njih zaslužuje jednu posebnu dimenziju, jedan poseban stečak koji će proučavati svi oni koji budu sutra dolazili na ovaj svijet u ime hrvatskog naroda,
u ime svih onih koji danas želimo, evo rečeno je prije mene, da u povijesti bude na jedan prihvatljiv, pravedan način obilježeno. To su najveći sinovi našega naroda. I dobro je da to znamo kazati, a ponosit ćemo se time jedino ako smo ovako svi zajedno okupljeni. Stoga, meni je pripala samo jedna posebna zadaća danas, evo da vas pozdravim. Nakon dužeg vremena kao hrvatski član predsjedništva, tako možemo kazati ispred Bosne i Hercegovine, uvjeren da ćemo mi sve svoje blagdane kojima obilježavamo obljetnice domovinskih ratova i ratova koji su nosili za sobom ogromne žrtve hrvatskog čovjeka, da bi mi danas mogli govoriti da smo svoji na svome. Ja sam siguran da ćemo mi u našoj nakani uspjeti, ali stoga smo i pozvali više puta u zadnjih nekoliko godina sve naše branitelje, sve naše braniteljske udruge da zajedno premišljaju ono što je dobro za sve nas. I nikad nećemo miješati politiku i ono što je interes naših braniteljske udruge. Braniteljske udruge su na taj način dio naše politike. Ja vam želim da svaku narednu obljetnicu na neki način obilježavamo u još brojnijoj nazočnosti i ovdje i na svakom mjestu našeg stradanja. Time ćemo pokazati da smo narod, time ćemo i druge motivirati da nas moraju uvažavati, da cijene žrtvu koju smo dali. Stoga još jedan poseban poklon, naklon u moje osobno ime svi one koji predstavljamo ovdje u ime politike, žrtvama, svima vama koji ste dali dio svoga tijela, svoje živote, živote svoje najmiliji, da bi mi danas mogli doći ovdje u Postuški Gradac, ali tako diljem Bosne i Hercegovine kazati da smo Hrvati i da je ovo naša domovina. Svako vam dobro i živjeli. Evo, pohvala svakoj udruzi i oni koji nju podupiruju da smo ovdje danas opet i braniteljima, svima Hrvatske vojske, HVO-a, svim postrojbama i feldmaršalima iz šatora. Ja mislim, danas je tema na propovjedi, ako opet mogu to spomenuti, jedinstvo. Ali vas je lijepo vidjeti ovdje, jer tu vidim da je tu jedinstveno hrvatsko biće predstavljeno. Imam ljudi iz dijaspore, koji su i vojnici bili. Evo, tamo je Slavko Grubišić koji se borio za Hrvatsku godinama. Prije smo mi počeli i još je tu. Vidim tamo čovjeka sa mafijaškim cvikama i drniškom kapom. Vidim tamo, evo, također, tu su ljudi iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske i to nas drži skupa. Bitka traje ovako, evo, za to jedinstveno hrvatsko biće. Imamo puno zadaća. Nije vrijeme za očajavanje, nego trebamo ići naprijed. Evo, sramota je da 20 godina nakon završetka rata zadnjega ovoga, u kome je poginulo 7000 pripadnika HVO-a, tri puta toliko ranjeno, da se uopće ne spomine u Ustavu Republike Hrvatske da Hrvatsko vijeće obrane branilo Hrvatsku domovinu. I to moramo popraviti. Imamo, na primjer, plaća se svaki mjesec 115 milijuna kuna partizanskim ovim borcima koji su 41. rušili Hrvatsku državu, koji su izvršili genocid nad hrvatskim narodom i slovenskim narodom. To se polako dolazi na svjetlo dana. 115 milijuna kuna. Hrvatska plaća 600 milijuna kuna za civilno društvo, Trojanskom konju i moralnim nakazama kao Vesna Tersalić, Pusić i drugi. A nismo riješili branitelje. Ja ne znam ko je kriv za to, možda svi imamo dijelo te krivice, ali šta moramo napraviti? Evo, moramo doći u Sabor, moramo staviti tamo patriote, a ne guzičare, statiste i autiste. I do sada je meni ovako izgledalo, jer svi smo bili malo naivni. Jer smo mi mislili, kad je sve ovo počelo, kao zapovjednik ove pukovnije Slaven Grubišić, koji je poginuo sa 20 nešta godina, niko nije mislio o mirovinama, o svojim obrocima, mislili su samo o Hrvatskoj državi. Mi smo mislili da svi razmišljaju na način kako mi razmišljamo, ili kao patrioti, kao Slaven Grubišić i drugi, tu smo pogriješili. A sada treba staviti nove cipele i napraviti ovo. Oni koji dođu gore sada, treba njima reći ovo. Morate iznaći prava HVO i Hrvatske vojske. Drugo, jer ovo je bilo jedinstveno ratište.
Ja znam čovjeka koja je mobilizirana, italijanska vojska, mobilizirana je 43. godine, živi u Konavlima, stariji od Metuzalama i još prima penziju. Evo, šta moramo napraviti? Zamislite vi, ja sam vani živio, tu ima iz dijaspore dosta ljudi koji se vani živjeli. Za 13. godine došla je Hrvatsku 16 milijardi kuna izvan domovine. I sad neki pametnjakovići koji životu nisu nikad ništa radili, kaže ti ljudi ne plaćaju poreze. A ti nisu nikad u životu ništa radili. Pisali su tomove o ulogu bosanskog tovarnog noba konja u nobu. Imaju kletove u Zagorju, vikendice na moru. Uhljebili se u nevladnim udrugama, u politici. Tome mora doći kraj. Gore moraju doći patrioti i oni koji dođu gore mora se njima ovo reći. Dobili ste položaj i povlastice, a sad će biti odgovornost. Ako to ne odradite, bit će još Markovi trgova gore, što je bilo. I tu smo svi ako treba. Zahvaljujem, Bog vas blagoslovuje i nemojte previše piva popit. I znamo, tu će biti, nemojte stare priče, ratne pričat, jer kažu da je Kain ubio Abela, što je pričao stare ratne priče. I ako je danas Sveti Ante, tu ćemo ispraviti naši ovi Franjevci, lovci na grijehove. Kažu da ima jedan Sveti Maturija koji štiti ljudi od budala i njima se isto moramo moliti. Hvala Bogu. Ove poginuli 104 ova prijatelja, zamislite, živimo u vremenu kada danas kažu da hrvatski branitelji nisu artikulirali svoje zahtjeve, kada ne znaju šta hoće. Živimo u vremenu kojima su ovi ljudi u godinama kad je 19-20 godina, kad je najveća ljubav bila za domovinu. Zamislite što su oni mogli tada artikulirati i koje je to osim svjedočanstva istine koje im je Bog dao. Nakon 23 godine ovdje stojimo sa istinom onom od Boga bez ikakve kalkulacije, a to je samo domovina i ljubav prema njoj. To je istina. Dragi prijatelji, mi smo svjedoci istine, vi ste svjedoci ovoga vremena. Nažalost, često se od nas traži, zar su ovi ljudi koji su svoj život dali mogli biti pokajnici? Oni to nisu, oni su samo istina. Bog ih je uzeo na istini, a mi smo ti svjedoci koji moramo tu istinu poštivati i za tu istinu živjeti. Zato, dragi prijatelji, nemojmo dopustiti da krivo i lažno pokajanje uđe u naša srca. Evo i danas ovaj svetac, Sveti Antun, iz haljina bogatstva prešao je u istinu. Bog je preko njega govorio istinu. Evo i mi ovdje i sve ovo što dolazi pred nama je samo istina. Ova pukovnija brigada dala je cijelu istinu, istinu za ljubav domovine, domovinski rat. Nemojmo se kajati, jer mi smo istina. Istina je to da možemo pričati danas da je bilo vrijeme koje je bilo pošteno u stvaranju Hrvatske države. Zato u istinu svi mi tu, vi roditelji koji nosite sigurno najveću bol, koji nosite Hrvatsku državu u srcu, koji nosite ovu pukovniju i brigadu, a mi svi ostali koji nam je Bog dao da ostanemo živi, ne smijemo dopustiti da danas kad živimo ovo vrijeme da na neki drugi način pokušamo, nego za stvarno zbog svih ljudi koji su poginuli, zbog ova 104 poginula u ovoj brigadi, ne dopustimo da nešto drugo bude. Evo, hvala ovim udrugama koje istinu na čelu sa gospodinom Josipom, evo, da stvarno to bude jedno vrijeme zajedništva. Jedno vrijeme kad ponovo kao 90. godina kad smo bili u zajedništvu, da i danas živimo u zajedništvu. Evo, sve vas iskreno pozdravljam i u istinu s velikim poštovanjem. Hvala vam lijepo.